U Livnu su danas dodijeljene nagrade najboljim učenicima koji su sudjelovali na likovno-literarnom natječaju koji je raspisala gradska uprava, a sve u povodu obilježavanja 29. obljetnice obrane Livna. Livno i ja naziv je likovno-literarnog natječaja raspisanog u sklopu obilježavanja Dana obrane Livna. Bila je to prilika saznati koliko mladi znaju o povijesti svoga grada. Grad Livno je po prvi puta raspisao natječaja, svoje umijeće pokazali su učenici osnovnih i srednjih škola. Na natječaj se odazvao velik broj učenika koji su kroz slikovnu i pisanu riječ predstavljali kako vide i doživljavaju svoj grad, a danas su dodijeljene nagrade najboljima. Grad, ni ja sama, vjerujte, ne znam kako da opišem to, s obzirom da sam u dugo u noći plakala i pisala iz ne znam nepoznatog razloga, gdje sam jednostavno osjetila potrebu da iskažem ono što mladi Livnjaci zaista prolaze i nadam se da mene osobno neće dotaći takva sudbina, jer stvarno želim ostati ovdje i nastaviti svoj put i svoje ciljeve ostvarivati u svome gradu. Profesor likovne mi je dao ideju da sudjelujem. Ja sam kao osoba koja jako voli nogomet, naravno radila Zlatka Dalića i smatram da je Livanski trg jedan od najprepoznatljivijih dijelova Livna, pa sam taj dio također uključila u svoj rad. Na moje Livno znači mi puno, prva nagrada. Koliko je bitna edukacija mlađih generacija prepoznali su iz gradske uprave. Prema riječima livenjskog gradonačelnika i više su nego zadovoljni pristiglim radovima. Danas smo bili svjedoci talenata i darova naše djece. Kroz 29. obljetnicu obrane grada Livna cilj nam je bio uključiti našu mladost, naše školarce. Jučer smo bili svjedoci sportskih događanja, a danas ovdje kroz likovne i literalne radove smo uključili naše školarce i vidjeli sav njihov raskoš i talent. Jako emotivni, gdje možemo osjetiti kako naša djeca, naši školarci doživljavaju naš grad, naše Livno. Jednostavno to je izazvalo emociju. Ja sam te radove poslikao i to ću nekad na miru pogledati i pročitati. Drago mi je da su likovne radove i u literarne radove unijeli doista svoj doživljaj, puno pozitivnoga, puno lijepe prirode na slikama, spomenika, kule, rijeke, Bistrice, svega pozitivnog, a isto tako u literarnim radovima one naše realnosti, priče o odlasku iz Livna i tako. Jednostavno, djeca i ta mladost su doista naša budućnost, trebamo se okrenuti njima i svojim primjerom i radom im pokazati kako i oni mogu u budućnosti živjeti, ali doista primjerom i radom. Sudeći po broju pristiglih radova i interesu javnosti, ovakvih i sličnih inicijativa svakako bi trebalo biti više.